Pozdrav prijatelji! Kamilica ima pozitivan utjecaj na čitav organizam. Od cvjetova kamilice radi se ljekovito sredstvo koje pospješuje probavu. Ono zaustavlja bol i grčeve u želucu i crijevima, dezinficira želudac i crijeva te djeluje protiv upale. Za ljekovito sredstvo od kamilice treba vam 4 jušne žlice suhih cvjetova kamilice i 1 decilitar 70% alkohola. U stakanku stavite suhe cvjetove kamilice. Prelite ih sa alkoholom tako da ih prekrije. Zatvorite i dobro promućkajte te ostavite da odstoji 10 dana. Potom procijedite i spremno je za korištenje. Uzimajte 3 puta dnevno po 1 čajnu žličicu nakon jela.